Zdravo, zdravo, dragi moj. Dobrodošli nazad na moj kanal. Veliki pozdrav. U iskrenom i emotivnom prikazu Jagmur Yüksel je podijelila razloge svog otuđenja od Golum Baktaša, supruge Barisa Baktaša, otkrivajući intimne detalje o njihovoj vezi i izazovima sa kojima su se zajedno suočavali. Jagmur Yükselova ispovijest bacila je svjetlo na težak period u njenom životu, obilježena tenzijama i nesporazumima sa Golum Baktašom. Kroz svoje riječi, ona je prenijela složnost svojih osjećanja i proces pomirenja, koja ih je na kraju dovela do izlječenja prijateljstva. Jagmur Yükselova priča je dirljivo svjedočanstvo važnosti otvorene komunikacije i empatije u ljudskim odnosima. Njena priča služi kao podsjetnik da su nesuglasice i sukobi prirodni dio svakog prijateljstva, ali se mogu i prevazići strpljenjem, razumijevanjem i opraštanjem. Jagmur Yükselova hrabrost u prenošenju svog iskustva ne samo da je ojačala njenu vezu, već je inspirisala druge da razmisle o svojim odnosima i traži pomirenje i međusobno razumijevanje. Jagmur Yüksel svojom pričom podsjeća na važnost njegovanja i očuvanja prijateljstva, čak i u najtežim vremenima. Njena iskustva i iskrena priča je podsjetnik da uz ljubav i razumijevanje čak i najrazlomljene veze mogu ponovno zacijeliti i procvjetati. Veliki pozdrav!